prostoru govori jednako tako o vrijednim ljudima i o puno događanja i sve to skupa treba sad objediniti u jednu priču, odnosno bit će nama lakše koji smo prezenteri i prenositelji dobrih vijesti. Pa evo, tako vas, gospodine Hrg, molim da vas zapravo, da i sad iskoristimo tu našu ulogu i pozovemo naše slušatelje i za ovaj uskrsni vikend koji je pred nama u Gorski Kotar. Hvala vam lijepa na tome, da pače, evo naš zadatak je pisati i... You told me how proud you were, but I walked away. Too far, I know we'd be alright. I know we would be alright if you were by my side. And you stop. Samo 10% kupaca redovito čita deklaracije prilikom kupnje. Moramo podržati jer... Da sklanjam samo tebi predam sve. Mnogo je križnih putova u povijesti.